Bok, danas jedna situacija u kojoj smo se svi našli, makar jednom u životu. Tamara, Bog! O Bože, Joško Kovačević, kako si? Dobro, u stvari odlično. Kako si ti? Nismo se vidjeli koliko dugo? Godinama. Najmanje 15 godina. Nevjerojatno. Ma baš, što radiš ovdje? Mislio sam da si se preselila u Beč. Bila sam u Beču 6 godina, ali nije išlo. Baš mi je žao. Je li ti sad dobro? Da, jest. Posao iz snova na kraju nije baš bio posao iz snova. I Beč je super, ali je jako skup. Mislim, samo najam stana je strašno skup. Mogu mislit. I tako sam se vratila. Tu sam već 5 mjeseci. Živim s mamom i tatom, što je... zanimljivo. No dobro, što je s tobom? Sa mnom? Pa ništa novo. Znaš mene, predvidljivi Joško. Nikad nisam otišao odavde. A što to vidim na tvojoj ruci? E da, oženio sam se. Imam obitelj, jako sam sretan. Ma daj, ti, oženjen. Da, zamisli. Moja žena se zove Iva i imamo 2 kćeri. Imaju 7 i 9 godina. U braku i 2 djece, pa ne mogu vjerovat. Ajde, nemoj biti toliko iznenađena. Ne, ne, nisam. Samo sam šokirana kako vrijeme leti. Baš mi je drago što si sretan. Hvala ti. Hoćeš li svratiti kod nas na kavu? To bi bilo super. Daj mi tvoj broj. Tamara, Bog! O Bože, Joško Kovačević, kako si? Dobro, u stvari odlično. Kako si ti? Nismo se vidjeli koliko dugo? Godinama, najmanje 15 godina, nevjerojatno. Ma baš, što radiš ovdje? Mislio sam da si se preselila u Beč. Bila sam u Beču 6 godina, ali nije išlo. Baš mi je žao. Je li ti sad dobro? Da, jest. Posao iz snova na kraju nije baš bio posao iz snova. I Beč je super, ali je jako skup. Mislim, samo najam stana je strašno skup. Mogu mislit. I tako sam se vratila. Tu sam već 5 mjeseci. Živim s mamom i tatom, što je... zanimljivo. No dobro, što je s tobom? Sa mnom? Pa ništa novo. Znaš mene, predvidljivi Joško. Nikad nisam otišao odavde. A što to vidim na tvojoj ruci? E da, oženio sam se. Imam obitelj, jako sam sretan. Ma daj, ti, oženjen. Da, zamisli. Moja žena se zove Iva i imamo 2 kćeri. Imaju 7 i 9 godina. U braku i 2 djece, pa ne mogu vjerovat.
Ajde, nemoj biti toliko iznenađena. Ne, ne, nisam. Samo sam šokirana kako vrijeme leti. Baš mi je drago što si sretan. Hvala ti. Hoćeš li svratiti kod nas na kavu? To bi bilo super. Daj mi tvoj broj. I još jednom hvala, potražite me na jednom od linkova i vidimo se.